U antologiji bošnjačke drame pozorišnih susreta objavljeno je 16 drama sa različitim tematikama, od istorijskih do savremenih modernih, koje se tiču svakodnevnog života čovjeka sa ovih prostora. Riječ je o izabranim dramama koje su objavljene na susretima od 1974. godine pa sve do danas i one pokazuju jedno kretanje kroz istorijat bošnjačke drame u 20. vijeku. Bilo je tu još mnogo drama koje pripadaju bošnjačkoj dramologiji, ali ovo su one drame koje nisu osvojile nagradu za tekst, koje nisu pobjedničke drame susreta, jer sve one pobjedničke drame objavljene su prethodne dvije godine u antologijama, isto četvorotomnim, 2019. i 2020. godine. Ove godine smo se odlučili za bošnjačku dramu, vjerovatno ćemo sljedeće dvije godine se odlučiti jedne godine za antologiju hrvatske drame, druge za antologiju srpske drame, sa čime bi zaokružili, slobodno se može reći, taj ciklus drame u širem smislu. Poznato je da se danas drame rijetko objavljuju i da su antologije drama nešto čemu se u prethodnom periodu nije pridavala velika važnost. Tako da u tom smislu je značaj ovih antologija veći i nadam se sa tih pet ciklusa četvorotomnih antologija, kažem se još dvije koje hvale i koje trebaju, da ćemo jednostavno završiti taj ciklus i taj proces uobličavanja onih drama koje su obilježile ove susrete bez obzira iz kog ambijenta od ova četiri regiona dolaze. Drame su uvijek bitne i kao informacija i kao potreba svim pozorištima, pa je značaj ovakvih publikacija nemjerljiv. Rađene su vrlo profesionalno, imaju katalogizaciju, samo to da spomenem da imaju, to je već dobro zato što odmah su ucrtene i zacrtane u svim bibliotekama i u svim institucijama koje se bave književnošću. Priređivači ove antologije koja je promovisana u sklopu pratećeg programa ovogodišnjih susreta su Srđan Vukadinović i Jakov Amidžić.